ali dogodilo se upravo ono što je Domovinski pokret najavljivao i prilikom ulaska u koaliciju i sa saborske govornice, kako to onda nije politička odluka, kako se savršeno poklapa sa najavom jedne od vladajućih stranaka. Čujte, u Ustavu točno lijepo piše šta savjet sufinancira. Znači to su kulturni amaterizam. Evo, ja ne znam, ne mogu biti jasniji da mi, kažem, bavimo se kulturnim amaterizmom. Ja nemam ništa protiv da manjine imaju svoje političke novine ili da se izražavaju na drugi način, ali što se tiče kulturne autonomije, ako se bave s tom tematikom, to mi sufinanciramo. Dakle, Hrvoje Šimičević iz tjednika Novosti. Smanjili ste za 35% sredstva za Novosti. Cijelo vrijeme spominjete politički sadržaj. Možete reći koji je to točno politički sadržaj? Jer ću vas podsjetiti, otkad Novosti postoje, uvijek im proporcionalno i progresivno se dižu sredstva ovog savjeta. Uvijek je uređivačka politika jedna te ista. Međutim, ove godine se desilo da se smanjuje sredstvo za 35%, iako je uređivačka politika ista, pod izlikom da je riječ o nekakvom političkom sadržaju. Mislim da javnost i novinari Novosti, koje ste doveli u egzistencijalnu opasnost ovom odlukom, imaju pravo znati šta mislite kad kažete politički sadržaj. Ja ne znam, je jasno šta piše u Ustavu da mi financiramo kulturnu autonomiju. Znači, nađite mi u Ustavu gdje piše da savjet sufinancira ili financira političke programe. Ok, ja ću vam reći kriterije za vaše financiranje, kriterije kojim se vi rukovodite, povjerenstvo i sam savjet. Jedan od kriterija širenje i promoviranje ustavnih vrednota. Drugi kriterij promoviranje gospodarskih, socijalnih i ekonomskih programa u promoviranje gospodarskog općeg života. Dakle, teme od općeg značaja. To su doslovno kriteriji na temelju kojih vaše povjerenstvo donosi odluke. To su opće teme na kojih se temelju donose odluke. Kad kažete da je politički sadržaj, ali mislite na taj sadržaj, podsjetit ću vas, to je sadržaj na temelju kojeg Novosti dobivaju godinama novac i nikad im nije uskraćen na ovako besraman i brutalan način kao sad. Opet kažem, uređivačka politika uvijek je ista, sadržaj je uvijek isti, samo evo ove godine se desilo da se spominje politika kao nekakav razlog. I molio bih da mi kažete o kakvom političkom sadržaju točno je riječ. Ja ponavljam, savjet financira kulturnu autonomiju. Dodijelio je iznos koji smatra da se list Novosti bavi dijelom kulturnom autonomijom i to sufinancira. Znači, niko tu ne ukida Novosti, niti, što vi kažete, egzistencijalne potrebe ugrožava. Mi se ne možemo baviti nečim što nije u našoj domeni. Mogu li upravo na temelju toga vam postaviti pitanje? Smatrate li dakle da glasila nacionalnih manjina, recimo, moraju zatvarati oči pred političkom korupcijom? Ali mi ne financiramo i nemamo mandat financirati novine koji se ne bave kulturnom autonomijom. Znači li to da ste do sada kršili zakon svih ovih godina? Neću reći za mandate mog prethodnika, ali ja mislim da mi konačno se moramo baviti, mi se ne bavimo politikom. Zato je ovo tijelo, imamo političare koji se s tim bave, sufinanciramo kulturnu autonomiju. Jeste li bili pod političkim pritiskom Domovinskog pokreta ili HDZ-a prilikom dodjela ovih sredstava, ako možete jasno odgovoriti? Ne, mi imamo nezavisno povjerenstvo koje se nije niko miješao u to i kažem, mandat nam je, i još jedanput ponavljam, kulturna autonomija. Jer mi nismo protiv Novosti da se oni bave bilo čime, ali mi financiramo ovaj dio za što imamo mandat. Vaš vlastiti zastupnik iz redova nacionalnih manjina, Furio Radin, vam ne vjeruje u ovu rečenicu koju ste sad izgovorili?
I vjeruje ili ne vjeruje, ali to je tako. Da pače, ta rečenica je u potpunoj kontri od onoga što je savjet do sad radio. Podsjećam da je dao sredstva Novostima puno veća nego što ste vi dali danas na temelju iste uređivačke politike, istog programa koji je predan danas, odnosno ove godine. A čujte, ja znam da je sad fokus sad na Novostima, ali evo što se mene tiče, ja kažem, ja ću inzistirati na programima koji se tiču kulturne autonomije, nema veze sa, kažem, normalno da manjine i ovo tijelo se bavi raznim pitanjima, ali ovo što se tiče odluke o rasporedu, imamo za kulturnu autonomiju i to je točka.